Neka tvrtka ima urede na 3 različite lokacije koje ćemo ovako označiti. Komunikacija između udaljenih ureda odvija se preko centralnog ureda. Komunikacija sa centralnim uredom odvija se preko direktnih linkova koji postoje, a vidljivi su s ove slike. Komunikacija iz područnih ureda prema javnim mrežama, PSTN ili GSM-u, odvija se također preko centralnog ureda, ovako kao što ćemo si označiti na ovoj slici. U slučaju preopterećenja prenosnih sustava 1 i 2, komunikacija sa fiksnom mrežom odvijat će se preko direktnih linkova. To ćemo označiti crvenom bojom. Komunikacija kod udaljenih ureda, koja ne mora otići dalje u mrežu, odvija se preko limova na tim udaljenim uredima. Sa slike je vidljiv kapacitet svakog od ovih kanala, a iz tablice vidimo da imamo zadane intenzitete najlazaka zahtjeva. Ovo je odlazno-dolazna matrica gdje na lijevoj strani imamo navedene izvore, a u gornjem retku horizontalno imamo navedena odredišta. Zadatkom je također zadano da je prosječno vrijeme posluživanja, odnosno prosječno vrijeme trajanja poziva 3 minute, te da se isti linkovi koriste za odlazni i dolazni promet. U zadatku najprije treba pronaći kolika je vjerojatnost da poziv iz područnog ureda 1 u PSTN mrežu ne bude uspostavljen kako je navedeno na slici preko centralnog ureda, nego da taj poziv bude usmjeren na direktan link, ovo koji smo označili crvenom bojom. Tu moramo napraviti malu digresiju i nešto najprije objasniti, a to je da se ova vjerojatnost može izračunati jedino na način da se pronađe vjerojatnost blokiranja na putu. Radi se o tome da postoje dvije točke u mreži A i B, između kojih imamo više od jednog komutacijskog čvorišta. U tom slučaju, kada imamo više od jednog komutacijskog čvorišta, onda se vjerojatnost blokiranja više ne može tražiti jednostavno kao što smo do sada tražili, na način da smo imali neko komutacijsko čvorište sa određenim brojem pretplatnika i zatim nas interesirao broj kanala za to komutacijsko čvorište, odnosno interesirala nas je vjerojatnost blokiranja koju smo očitavali iz Erlangovih B tablica. Sada više ne možemo jednostavno čitati kolika je vjerojatnost blokiranja između točke A i B iz Erlangovih B tablica, zbog toga što sada postoji više od jednog čvora na putu između točke A i B. U našem slučaju to su čvorovi u područnom uredu 1 i centralnom uredu. I tada se vjerojatnost blokiranja računa za cijeli taj put između nekih čvorova koje označavamo J i K. Računa se prema sljedećoj formuli gdje P i označava vjerojatnost blokiranja na linku I, a veliko slovo P označava operaciju množenja. U našem slučaju to znači da tražimo vjerojatnost blokiranja između čvorova područni ured 1 PSTN. To najprije znači da moramo pronaći vjerojatnost blokiranja na prenosnom sustavu 1 te vjerojatnost blokiranja linku između centralnog ureda i PSTN-a. To su ova dva linka koja smo prekrižili crvenom bojom. Idemo vidjeti kolika je vjerojatnost blokiranja između područnog ureda 1 i centralnog ureda. Ona se očitava iz Erlangovih B tablica ako znamo kolika je veličina ponuđenog prometa i broja kanala. Veličina ponuđenog prometa računa se kao umnožak intenziteta najlazaka zahtjeva koji imamo u tablici i prosječnog vremena posluživanja. Idemo vidjeti što sve moramo zbrojiti. Dakle, na prenosnom sustavu 1 prolaze pozivi koji kreću iz područnog ureda 1 u centralni ured, pa je to u tablici ovaj broj. Odmah u drugom smjeru iz centralnog ureda u područni ured 1. Zatim na ovom linku prolaze pozivi koji idu u područni ured 2, pa je to ovdje. Te također u drugom smjeru iz drugog ureda u prvi, to je ovaj broj tu. Zatim
tim linkom prolaze i pozivi koji idu u PSTN mrežu. To je ovaj ovdje broj. Također i nazad. Te u GSM mrežu. I nazad. Dakle, to su sve pozivi koji prolaze ovim linkom i mi ih sada moramo zbrojiti kako bismo mogli izračunati koliki je promet na tom linku. Pa ćemo sumu tih lambdi napisati u zagradi i na kraju sve izmnožiti sa 3, s time da je TS zadan u minutama, a ovo su pozivi u satu, pa ćemo još podijeliti sa 60. Rezultat koji dobijemo iznosi 12,9 Erlanga. Dakle, tražimo vjerojatnost blokiranja za promet od 12,9 Erlanga i 20 kanala, što je označeno na slici. Možemo upaliti neki od Erlangovih B kalkulatora, unijeti vrijednosti i dobijemo da je vjerojatnost blokiranja 0,017. Dakle, taj broj možemo sada vratiti u formulu koju smo zapisali, pa će to biti 1 minus u zagradi 1 minus 0,017 puta i sada još moramo pronaći kolika je vjerojatnost blokiranja između centralnog ureda i PSTN mreže. Naravno, upotrijebit ćemo isti postupak, samo što ovdje moramo drugačije pronaći lambdu. Ponovno gledamo što se prolazi tim kanalom i zaokružujemo vrijednosti u tablici. Na primjer, iz područnog ureda 1 u PSTN, drugi smjer iz PSTN-a u područni ured 1. Zatim, iz područnog ureda 2 u PSTN, evo to je tu, iz PSTN mreže u područni ured 2. To su sve pozivi koji prolaze linkom koji smo označili crvenom bojom. Kada smo označili sve vrijednosti u tablici, ponovno samo ih moramo zbrojiti, te na kraju pomnožiti sa TS-om koji je opet u minutama, a lambda su u satima, pa ćemo sve skupa podijeliti sa 60. Rezultat koji se ovdje dobije iznosi 9,15 Erlanga. U kalkulatoru, da bismo izračunali vjerojatnost blokiranja, zaokružit ćemo to na 9,2. Kanala je 16, vidimo na slici. Dakle, 9,2. Kanala je 16. I rezultat je 0,013. To je vjerojatnost blokiranja na linku između centralnog ureda i PSTN mreže. Možemo i to vratiti u formulu koju smo zapisali i rezultat koji dobijemo iznosi 0,0298 ili približno 3% vjerojatnost da poziv bude usmjeren na direktne linkove. Pod 2. Zadatak ćete riješiti kod kuće za vježbu. Trebate pronaći kolika je vjerojatnost blokiranja na ovome putu označena crvenom bojom, odnosno vjerojatnost blokiranja ovih linkova. Da biste to pronašli, morate pronaći što sve prolazi tim linkovima. To smo označili ovdje plavom bojom. Upotrijebit ćete isti princip kao i u ovom zadatku pod 1. Rješenje koje biste trebali dobiti iznosi 1,79%. Hvala na pažnji.